Pozdrav! Evo nas opet, ljubitelji prirode i planinari, i danas ćemo posjetiti vrh broj 31, Noršička Plešivica. Vrh 31 je opcija, možemo posjetiti ili Veliki Lovnik ili Noršičku Plešivicu, a mi ćemo posjetiti oba vrha. Vrh je visok 721 metar, nalazi se u regiji 5, Samoborsko gorje, nalazi se u Zagrebačkoj županiji i to bi trebala biti jedna travnata livada na vrhu s koje bi se trebali pružati dobri pogledi na okolicu. Krećemo negdje između mjesta Kapelišće i Noršić selo, ako se ne varam. Tamo negdje ćemo se parkirati i dalje idemo pješke. Trebalo bi biti veoma kratko, a sad kako će biti vidjet ćemo. Evo ga, i sad prije nego što krenemo, kao i uvijek da vidimo od kud ćemo ići i što ćemo sve vidjeti na putu, znači našu rutu. Evo ga. Ruta, evo ga, znači kad dođemo iz smjera Samobora, Bregana, znači Bregana, možda ćemo tut ili ovud, ne znam, vidjet ćemo, vjerojatno ovud, dođemo ovdje. I tu ćemo se negdje parkirati, evo Kapelišće, Noršić selo, po ovom tu puteljku. I tu ćemo se negdje probati isparkirati. Evo. I onda idemo ovim putem gore do vrha i ovim drugim putem se vraćamo, tako da ćemo napraviti jedan lijepi krug. Znači, Noršička Plešivica, 721 metar. Očekivano vrijeme hoda 35 minuta, 1,98 km, 50 metara uspona, znači trebalo bi biti lagano. Planinarski put 1,7 km, put 275 metara. Evo, profil uspona ravno, evo ovdje imamo neki uspon. 18% je najveći uspon. Evo ga. Očekujemo lijepo i toplo vrijeme, uzet ćemo našu standardnu opremu, planinarska majica, hlače, tenisice za planinarenje, naš Adidas Terex. Evo, i to je to. Znači, možemo krenuti. Evo pa da vidimo gdje smo se to parkirali. I evo ga, stigli smo, parkirali smo se. I sad krećemo, pokrenut ćemo rutu, kao i uvijek, našu komut. Evo nas u sjencu. Evo ga, Noršička Plešivica, navigation. Da vidimo. Se pokrenuo se. Evo ga, ovud ćemo se vratiti, a sad idemo... Sad idemo ovim desnim putem. Evo ga. Sad idemo ovdje desno. Tako. I vidimo se kod prve zanimljivosti. Na putu do Noršičke Plešivice prolazimo kroz njive i vrtove od ljudi, vidite. I možda čujete kako zvoni. Stavili su da plaši ptice i ostale životinje. Evo. I mislim da smo sve bliže vrhu. Tu je u biti kratko. Noršička Plešivica bi trebala biti jako kratka. I evo nas, penjemo se. Nemojte ići ovim putem, ljudi. Desno, evo sad možete naučiti u videu. Staza je jako loša, ne znam da uopće ko ide. Uvijek idite lijevim putem. Izašli smo tu dolje iz šume na neki proplanak, vidite. Sad trebamo tu gore ići. A evo ovdje se vidi pogled, pa da vam pokažem. Vidite, ono je Zaprešić. A desno od ovog drva je Zagreb.
malo vjerojatno vidite. I ova planina ravno je Sljem. Evo. I evo, ovim putem nemojte ići, kao što sam rekao. Nije održavani. Sve je zaraslo nekim trnjem. I sad ovdje gore bi trebao biti vrh. Ovaj proplanak je, moram još jednom snimiti, neočekivano lijepi. Vidite cijeli Zagreb u daljini. Predivno. Bregove ove šume. I sad ako sunce ne bude smetalo, ovdje na desnoj strani isto se vide vrhovi neki i toranj. I kao što sam rekao, neočekivano lijepi proplanak. A tu negdje gore bi vrh trebao biti. Ja. Jedno smo se namučili ovdje dolje kroz šumu. I evo nas, stigli smo. Noršička Pleševica, vrh osvojen. Evo vidite, kutija, žig. 721 metar. Evo nas. Tu imamo lijepi stol. Stol sa klupama. I ovaj proplanak. Tu ako dođete malo se ovdje lijevo prošećite. Ovdje lijevo po putu i vidjet ćete grad Zagreb. Evo nas. Da vidimo sad rutu kao i inače. I onda uzmemo žig i to je to. Povratak. Evo ga, vidite gdje smo. Noršička Pleševica. Vidite ovaj desno put, to. Negdje odavde do ovdje. Nemojte tu tići, nije opće prohodno, katastrofa. Idite ovim tu putem okolnim. Ja. To je znači ruta. I sad, kao što sam rekao, uzmemo žik i onda se vraćamo preko ove točke 2 i natrag do A. Kod A nam je parkiran automobil. Evo ga. I to je to, napuštamo Noršičku Pleševicu i vraćamo se. S tim da još ću, barem ja ću još jednom otići ovdje lijevo, da vidim taj predivan pogled na Zagreb. Vidite, padinu. Ovdje se baš isplati pogledati, ali nemojte dolje doći ovim putem. Jer, kao što sam rekao, katastrofa. Nego vraćat ćemo se ovdje tamo. Nego dođite tamo, tim putem. I onda ovdje, samo malo iza ove šume, odete pogledati i tu vidite predivno. Predivan pogled. Evo. Sad ćete vi vidjeti već. Tu smo. Još jednom. Već sam vam pokazao, ali još jednom da vidimo. Noršička Pleševica. Evo pogled na Zagreb. Vidite. Nadam se da vidite. I Zaprešić lijevo. Evo, to je to. Ja ću još malo uživati u pogledu, pa se vraćamo. Put u povratku je puno, puno bolji. Ovdje idete bez problema. Evo, samo da vidite. Još malo, pa smo stigli, spuštamo se. Ovdje na povratku vidimo Noršić selo, ja mislim da je to Noršić selo, vidite crkvu. Znači sad se vraćam ovim drugim putem, evo i tu se može vidjeti crkva. Nakon što smo izašli iz jednog manjeg dijela šume. Evo, idemo dalje do automobila.
Evo ga, prošli smo još jednu padinu i sad ovdje dolje je naš automobil. Ovdje prolazimo pokraj neke kućice lijepe. A ne, to je vjerojatno neki spremnik ili struja ili nešto. Neku funkciju. I evo sad se ovdje vraćamo na ovaj makadamski put. I još malo pa smo došli. Evo ovdje na spuštanju vidimo još neke kuće, znači tu je isto neko selo. I spuštamo se dalje. Evo nas direktno kod sela. I tu dolje je naš automobil. Ja mislim, vidjet ćemo. Nadam se da smo dobro stigli. Na nekoliko mjesta smo čak krivo skrenuli, ali dobro. Da, to je to, stigli smo dobro. I evo nas, stigli smo da odmah vidimo rutu, dosta je mračno, ne znam, slabo se, jako se slabo vidi. Prvamo ovako, evo ga. Završili smo Noršićku Pleševicu, baterija nam je na 3%. Evo, stop. Finish and save. Evo ga. Yes. Skip. Podaci. Također loš. Noršićka Pleševica, 44 minute, 2,53 km. 2,68 km, 3,6 km na sat. Evo ga, profil uspona. 80 metara gore, 60 dolje. Evo ga. To vam je Noršićka Pleševica. Stigli smo ovim putem. A išli smo ovdje tamo, ako se sjećate. Evo. To je znači to. I sad, ako vam se svidjelo, lajkajte, pretplatite se, pogledajte još neki od mojih videa Svi hrvatski vrhovi, gdje ja idem od jednog do drugog vrha cijelo vrijeme. Ako si možete priuštiti, podržite me, pogotovo skupljamo fond za Južnu Hrvatsku, Dalmaciju, otoke i tako dalje, gdje ja još nisam bio i dosta je skupo. Evo, to je to. Noršićka Pleševica vam je inače jako lagana i kratka. Jedini problem je što poprilično loše oznake uopće nema, lako ćete zalutati. Vidio sam 2-3 oznake i to stare. I ovaj tu desno put vam uopće nije označen i znači loše. Evo, to bi bilo to. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.